Posljednje laste. Odletjele su, djete jele, oko i traži, oblak rije, ali osmijeh koda tiho veli, još eno što je laste dvije. Češljaju perje za duga puta, izbrinuto oblake prate, što iznad šume čilima žuta u poroke se sive jate. Crkutim tužan, koda zbori, dirljivo s Bogom starom gnjezdu, da negdje sutra o prvoj zori dočeka sunce, isprati zvijezdu. Odletjele su, dijete jeli, oko i traži, oblak krije, ko da i sunce s njima seli na jugu, tamo da ih grije.